Dakle, u ponedjeljak je stigao dopis od državnog tajnika gospodina Radovana Fuchsa u kojem se predlažu zahtjevi za uvođenje novog modela financiranja itd. Međutim, iako je taj zahtjev adresiran na sva sveučilišta, mi taj zahtjev nismo dobili. Kao mi Riječko sveučilište, niti naš dekan, niti Nezavisna studentska inicijativa Rijeka. Mi smo smatrali, pošto smo mi studenti ti koji blokiramo fakultet i mi smo ti koji će odblokirati fakultet, da su ti prijedlozi, odnosno ti prijedlozi od strane državnog tajnika, trebali doći direktno k nama. Međutim, oni nama nisu poslani. Tako da smo mi zapravo odlučili napraviti ovakvu jednu više simboličnu gestu, pošto ministarstvo s njihove strane nije izašlo prema nama s nikakvim prijedlozima, znači nisu se javljali, dva tjedna zapravo već šute, pa smo mi odlučili da mi ipak izađemo prema njima, ali, napominjem, to nisu pregovori, niti razgovori, nego samo isključivo jedna simbolična kao pismonoša gesta, znači neko ko bi otišao tamo i bez posrednika, pošto se ministar oglušao na naše zahtjeve, znači neko ko bi ovako njemu donio te zahtjeve napisane. Da li mislite da će biti u tom pogledu problema sa drugim fakultetima diljem Hrvatske? Ha, to ne mogu reći, naravno. To, mislim, o tome bi trebalo raspraviti na plenumu između ostalog. Ja sam samo izvršitelj volje plenuma, ali mislim da razina solidarnosti među različitim inicijativama još uvijek jaka, tako da ne vjerujem da bi oko toga trebalo biti puno nekakvih problema.